predsjednika kluba vijećnika Hrvatske narodne stranke liberalnih demokrata koji je prilično onako ofrlje rekao da gradonačelnik predlaže sljedeće godine praktički da svaki dan imamo 15.000 kuna više u proračunu. Naime, to nije točno. Gradonačelnik predlaže ovim proračunom da svaki dan imamo oko 137.000 kuna više nego što smo imali ove godine. A što se tiče prispodobi o medu i mlijeku, tu bih iskoristio prigodu razočarati kolegicu iz Demokratskog centra, naime neće biti ni meda ni mlijeka, čak niti po ovako optimističnom proračunu. Naime, ako malo bolje pogledate kako izgleda razdjel za poljoprivredu, onda bude to uglavnom suva hrana, neće biti ni meda ni mlijeka, jer ja podsjećam da je taj upravni odjel u godinama koje su iza nama razvio, ako se ne varam, nema veze s planom 21, ali ja mislim 21 različiti program vezan je za poljoprivredu, a ovdje vidim da će biti prostora možda eventualno za 7 tih programa. Pa bih ja postavio pitanje onima koji meni spočitavaju nekakav med i mlijeko, zašto se za sljedeću godinu nisu izborili da poljoprivreda dobije nešto više sredstava nego samo 493.000 za transfer onima koji doista proizvode. 493.000 kuna iz proračuna ovako velikoga kako ga gradonačelnik predlaže otići će zapravo na subvencije i transfere onima koji se doista bave poljoprivrednom proizvodnjom. Ja mislim da je to jedna velika sramota za Veliku Goricu. S druge strane, na tom istom razdjelu, na istom upravnom odjelu vidjet ćete koliko se u jednoj krizi, dakle kada se obrti gase, kada poduzeća funkcioniraju sve teže i teže, kad se gubi radnih mjesta, jako mnogo, koliko je gradonačelnik planirao sredstava za subvencije gospodarstvenicima, za olakšavanje njihovih uvjeta poslovanja. Još gore, 395.000 kuna. 395.000 kuna otići će za programe subvencija gospodarstvenicima u gradu Velikoj Gorici. Pa sad i to nije sramota. Pa zbrojite te dvije brojke. Dakle, koliko će sredstava iz gradskog proračuna otići u neke konkretne i važne potrebe kao što je očuvanje radnih mjesta u poljoprivredu i gospodarstvu i obrtništvu i onda s druge strane usporedite recimo samo koliko taj odjel troši za troškove vlastitih zaposlenika. To je 1.243.000. Ja znam da je njihov rad nešto vrijedi i da oni svojim radom također pomažu ljudima. Ali konkretno, u ovom smislu financijske pomoći, oblikovanja posebnih programa, to nema riječi. Što je grad Velika Gorica prošlih godina i što planira sljedeće godine napraviti da po uzoru na ono što je gospođa Filipović razvila prošlih godina, a to su tih 21 program poticaja u poljoprivredi, nešto slično napravimo i za gospodarstvo i obrtništvo? Ništa. Nažalost, ništa. Kad pogledate recimo koliko je planirano za troškove zaposlenih samo upravnom odjelu za opće pravne i kadrovske poslove, 7.423.000 kuna. I onda to usporedite s tim koliko će grad izdvojiti sljedeće godine da pomogne obrtnicima, gospodarstvenicima i poljoprivrednicima. To su usporedive brojke. To je relevantno za ovaj proračun. Gradonačelnik se hvali da će sljedeće godine ući program energetske učinkovitosti. Pa znademo li mi koliko je grad vlasnik takvih zgrada? Pa svi vrtići, sve osnovne škole, sve javne zgrade, svi su vlasnički grada. Znate koliko je sredstava predviđeno u sljedećoj godini? 300.000. Samo 300.000. Dakle, to je ono jedna velika priča bez stvarnog sadržaja. Pa gdje su onda novci? Pa pogledajte malo kako izgleda proračun, pa ćete vidjeti koja je najveća opasnost od ovog proračuna. Gradonačelnik sebe usporedio sa svojim prethodnicima. I to je dobro. Mora imati nekakve usporedne veličine. I navodi onda godine koje su predizborne. Nije mu baš za pohvaliti se da ovaj proračun usporedio s proračunima 2005. ili 2009. koje su također predizborne ili izborne godine. Pa reći ona je planirao 37 više pošta. Nije realizirao. Ona je planirao veli 40, pa šta nije realizirano? Pa dajmo prekinimo s tom praksom.
Jer znate što se događa? Ovako postavljen prijedlog proračuna znači, kad večeras usvojite taj proračun, a vidite da je ponovno velika ljubav između gradonačelnika i HDZ-a, hvala ti Bože, evo poslušali ste ga sa zadnje sjednice kad sam vas pozvao na veliko gradsko pomirenje i taj sadržaj ovoga stvarno donosi tu novu vrijednost. Dakle, radi se o tome da ćete mu dati u ruke proračun po kojemu će on u prvih 6 mjeseci, dakle do izbora, moći potrošiti praktički 80% realno efektivnih sredstava u tom proračunu za sljedeću godinu. I on će, dakle, nakon izbora doći u poziciju, i po tome se vidi da je to predizborni proračun, da kaže, ako ja pobijedim, baš me briga, hoće me pitati šta ću raditi do kraja godine, pitam da sam pobijedio. Ostaće mi 20% za hladni pogon. A ako oni pobjede, e neka, nek nemaju ništa do nove godine raditi. I nek svi u gradu vide da ono što su pričali i obećavali, zapravo uopće ne znaju, niti mogu provesti. To je politika poslije mene potrebna, to nije dobro. Hoćemo mi biti iskreni jedni prema drugima ili neće. Ako je to legitiman politički način ponašanja, ja ga odbacim. Ja to nikad ne bih razio, jer imam odgovornost prema ljudima koji će glasati za ovaj proračun kao i prema onima koji ga pune. Pa zar se stvarno moram uvijek uspoređivati s gorima od sebe? Ja mislim da je konačno došlo vrijeme da prekinemo to. Što se tiče ovih sredstava Europske unije, ma krasno je staviti proračun iznos od 6 milijuna i 100 tisuća kuna, od čega su 600 tisuća planirana naša sredstva. Ali pitam, čemu se to temelji? Imamo li mi odluku nadležnih tijela Europske komisije ili nadležne agencije koja filtrira projekte za Europsku uniju? Jesmo li mi u nekoj finalnoj fazi, jesmo li potpisali neke dokumente ili smo samo aplicirali? Ko će biti korisni? Ko će biti grad Velika Gorica ili Velike Čistoće? Ako će biti Velike Čistoće, zašto je to ovdje u ovom proračunu? Jer to čista onda kozmetika. Ko je nositelj aplikacije? To su važne stvari. Ja bih volio da u ovom proračunu piše 30 milijuna kuna što se tiče evropskih fondova. Nažalost, jedino realno što možemo iz ovoga proračuna iscijediti je tih 600 tisuća kuna za pripremu zapravo tog projekta koga je se trebalo dobro. Pa možda je minimum pristojnosti da nam se kaže u kojoj je to fazi uopće. To što je 2012. prijavljeno, pa to je ova godina. Pa rekao je sad kolega Kuba što to konkretno znači u realizaciji, koliko se čeka. Čeka se mnogo, predugo. Ali ja bih više volio da čekamo za 15 projekata, nego taj jedan jedini. I to samo za reciklažno dvorište. Hvala. 3 minuta više ste prijeli. Koji Kubak? Ne, Kubak je 2 minuta. Ste rekli 3? Ne, vam se neka 3. Ne, ne, ste rekli minutu. Prošle puta, sada 3 minuta. Ja jednu ona 4. Ko se dalje javlja vijećnika? Evo, moram podsjetiti na moje vijećničko pitanje na prošlom gradskom vijeću, na aktualnom satu. Dakle, ta sjednica je bila 29.11. Ona se odnosila na gradnju južnog ugibališta, odnosno stajališta autobusa u naselju Lukavec. Tamo da bude jasnije svima kraj novog igrališta. I evo ja ću vas podsjetiti da svima bude jasnije o čemu se tu radi, što mi je na to pitanje odgovorio uvaženi gospodin gradonačelnik. U vašem mjestu, mjesnom odboru Lukavec, osim trenutnog prokišnjavanja limenog krova, jedan od značajnih problema je stvarno javni prijevoz, odnosno ugibalište. Mi imamo, i vi to stavljate već više godina u svoj program rada i u plan. Dakle, mi imamo realne osnove i plan za sljedeću godinu da krenemo u izgradnju ugibališta, odnosno stajališta glavnog javnog u južnom dijelu. To je itekako potrebno obzirom da se veliki promet odvija, brz promet i opasan promet na dijelu
od Barbolja, dakle, prema vama. Međutim, to ćemo dakle napraviti. Međutim, imamo puno problema. Dakle, taj Lukavec, naš Lukavec, kao da je bio zapostavljen dugi niz godina. Pa tako i kanalizacija na kraju krajeva kao najveći problem. Dakle, sve to imamo na neki način u nekakvim prioritetima. Mislim da je najveći prioritet kanalizacija, definitivno. Ali bez obzira što je ona dosta obilna, jer smo računali da bi nam trebalo oko 10 do 12 milijuna kuna da cijeli Lukavec stavimo u funkciju, odnosno priključimo na kanalizacijnu mrežu. To ćemo napraviti i predložit ću u proračunu za sljedeću godinu, opet sljedeću fazu ulaganja, obzirom da to radimo sami. Nemamo nikakvih pomoći od pomoći koje ćemo eventualno imati jednog dana iz fondova EU. Sljedeće godine stavit ćemo i već smo to i planirali da se sljedeće godine izgradi to autobusno stajalište i ukipalište, koje ne znam sad točno koliko dođe, ali znam da dođe oko 200 tisuća kuna. Oko 200 tisuća kuna jer je malo zahtjevnije. Da, gospodine gradonačelniče, to ukipalište košta otprilike 200 tisuća kuna i vi ovdje govorite da će biti napravljeno, a vi ste u vašem prijedlogu proračuna za 2013. godinu stavili svega 35 tisuća kuna i to za projektnu dokumentaciju. Što se tiče ovog pročišćavanja krova, ni to još nije riješeno, a nadamo se da će biti prije obimnije kiše jer tamo sve propadalo zlom. A što se tiče te famosne kanalizacije, onog dijela vaših ulaganja da je Lukavec bio već dugi niz godina zapostavljen, to je jedna velika istina, nažalost. Samo da vas podsjetim da su zadnja velika investicija u Lukavicu napravljena 2008. i 2009. godine kada je povučen magistralni cjevovod kanalizacije od Petrovine do Lukavca grada i napravljena je prekupna stanica koja je u funkciji. Prošle godine je napravljena 450 metara kanalizacijne mreže i za ovu godinu vi predlažete 408 tisuća kuna, to znači kada bismo mi ovom dinamikom radili kanalizaciju u Lukavcu, ona bi se radila 30 godina. Što mislim da je neodrživo. Tim više što smo započeli izgradnju kanalizacije u Donjem Turopolju gdje nema prekupne stanice. A moram vas podsjetiti da u Lukavcu je prekupna stanica u funkciji i grad može odmah vratiti dio sredstava koje ulaže u kanalizacijnu mrežu jer je odmah moguće priključiti se na kanalizacijnu mrežu. Što se tiče vrtića. Ovdje predviđate kredit za gradnju vrtića u Velikoj Mlaki za 22 milijuna kuna. Gospoda draga, ja su mi doista tako maćehinsko naselje, a ne mislim tu samo na Lukavec, već mislim i na ona naselja koja gravitiraju dalje, to su Guci, Bartuševe, Skoropoljski, Dubranec, pa i sva ona naselja skroz do Kupe, koja prolazi kroz Lukavec, idu na posao u Goricu ili idu na posao u Zagreb. I mi tamo imamo na igralištu objekt koji ima 600 kvadrata slobodnog prostora za izgradnju vrtića. I gospodo draga, pa jer nije ludost, spomenuli ste gradonačelniče u vašem planu, gradnju i dogradnju i adaptaciju toliko vrtića, ali nije vam palo na pamet da bi se za Lukavec izdvojilo bar za projektnu dokumentaciju, da bi se nastavila legalizacija objekta, dakle sportsko-rekreacionog centra u Lukavcu, za koji je bila ishođena lokacijska dozvola, za koju je nažalost istekao rok, jer su se papiri našli odlaskom gospođe Šuljice, tamo negdje u vašim ladicama i nama nisu bili dostupni, jer nama to sigurno ne bi promaklo. I istekla je valjanost, ne samo u Lukavcu, na nogometnom igralištu, već i drugi. Evo, ako su gospoda prije mene govorila 3 minute duže, možda ja ću si dozvoliti isto da govorim i ja koji minuti. Tako molim da mi predsjednica to dozvoli ovako. Hvala lijepo. Neću govoriti. Evo. Zatim, što se tiče starog grada Lukavca, vi ste na svečanom lučkijskom stanovišću obećali da će on biti ona fasada, pa i one prekopi rupe, one silne koje su iskopane okolo radi sprečavanja vlage, bar rupe biti zatrpane, jer vidim da u proračun niste stavili da bi mogla biti napravljena i fasada, ali nadam se da će bar rupe biti zatrpane jer bude neko tamo pao, neće dijete ili starija osoba, kad se dolomi, ne znam ko će imati problemnosti.
Već ste stavili u ambiciozni plan, znači ako iz Europe, iz predpristupnih fondova dobimo nekakve novce, onda bi se izdvojilo za taj nesretni Lukavec grad koji je ponos cijelo Turopolja i na koji se mi svi pozivamo, onda bi se stavili 700.000. Da ne govorim sad dalje o ostalim problemima, gdje su Romi koji tamo desetama grade i niko ih u tome ne izrečava, koji redovito posjećaju naše kućanstva i naše imanja i prave nam tamo inventuru. Također nije uviđeno ništa da se oni stave u normalne oblasti življenja kako su bili stavljeni prije par godina i sve do nedavnog vremena živjeli su od dragi moji gospodine gradonačelniče, ja od svojih mještana ne mogu dići ruku za ovakav proračun i neću dići. Hvala lijepo. Hvala lijepo. E sad samo malo. Dakle, dobili ste svi amandmane na stol, odnosno ovaj amandman koji će se na stol. Ja ga moram staviti, odnosno dati mi glasanje, da li dopustite da se amandman podnese. Tko je za? Netko je protiv? Da, protiv. Netko je protiv? 11 uzdržanih, dakle nastavljamo sa objedinjenom raspravom i uključujemo ovaj amandman. Ko se dalje ali da znači? Štefan gradonačelnik i hijerarhijski. Morat ću se referirati na gospodina Stanilovića, odnosno na predsjednika vijeća mjesnog odbora Lukavec, pa samo onda ovom nekoliko ovih riječi pažljivo sam ulježio sve što ste rekli. Niste ga dobro iščitali, mogli smo vam mi iščitati detaljnije pa da onda bude jasnije. Što se tiče ugibališta, dakle ugibalište će biti financirano i ovo je projekta dokumentacija, ali iz izvanrednog održavanja je planirano 100.000 kuna i bit će napravljeno. Ne bude biti za jednu i drugu i bit će napravljeno, bez brige. Što se tiče krova, meni je žao. Dakle, ako krov prokišnjava, ja ne znam jeste li poduzeli sve potrebno što ste trebali, konzultirali mjesto samoupravu, sutra se možemo naći i vidjeti zbog čega krov tamo propada, ali ove godine smo, čini mi se, povukli bar jedno 300 kvadrata limenog krova na nogometnom igralištu i još jedno 200-250 vrlo zahtjevnog isto limenog krova na objektu područne škole. Dakle, što se tiče krova, ako neko ima krove, Lukavec ima krove za naredne 120 godina. Što se tiče kanalizacije, dapače, jako lijepo. Dakle, predmetna stanica radi, to je ona glavna, jedina, prva, 2008. godine, što niste 2009. nastavili. Rekli ste 2008. godine, na 2009. ste imali, 2009. ste imali proračun i mogli ste započeti s kanalizacijom. Zašto ste napravili kolektor, prekupnu stanicu i onda ste stali? Imali ste većinu, gradonačelnika, sve, moj dragi, moj Lukavec, ja stvarno volim taj Lukavec svoj, jer je to gotovo blizu moje pare, i mogli ste nastaviti. Niste nastavili, sad ste to prešutili, sad mi malo po malo. Sad opet imate šansu. Znam da imate bolji ulaz u Hrvatske vode nego ja i mi. Da pače, nema problema, mi i oni, pa idemo dalje. Osigurajte. A ne da nas Hrvatske vode sada, mi smo osigurali koliko smo mogli. Evo, i vjerujem da će sad vidjeti po amandmanima. I da pače, prihvaćam i taj sve ostale amandmane i to je vrlo dobro. A to je puževi korak, istina. Ali mislim, kako ćemo drugačije? Možemo se dogovoriti, idemo samo raditi kanalizaciju i nećemo ništa drugo. Pitanje je ko će se priključiti na kanalizaciju. Pitanje je ko će se priključiti na Lukavcu na kanalizaciju. Sada smo ju povukli samo na onom jednom dijelu. Malo je to, ja znam dakle da je malo. Ali ko će se priključiti, koliko će to biti korisnika da ćemo onda uspjeti to vratiti. Vrtić, velika mlaka. Već smo više puta govorili, ja sam govorio, zamjenik Kolarica govorio, da imamo radi lošeg
strateškog pristupa. Imamo 560 milijuna kuna koja je neizdrživa. Ljudi moji, u 10 godina je to 600 milijuna kuna mi trošimo na predškolski uzrast, a da nismo ni jedan jedini vrtić napravili. Zbog čega? Jer smo ih disperzirali i gotovo u svakom selu, mjestu, garaži, privatnoj kući smo otvorili vrtić. Svaki ima po standardima toliko teta, servirku, ima domara, ima auto, ima posebno grijanje, loši ulaz, loši prozor, loše. To vam je 60 milijuna kuna. U 10 godina 600 milijuna kuna ne možete nijedan vrtić izgraditi. E, strateški je trebalo raditi velike vrtiće, trebalo je raditi centralizirane vrtiće sa maksimalnim kapacitetima, imati jednu kuhinju, u jednoj kuhinji onda imati, kako se govori, samo love sa se kuhinje i svih ostalih stvari. I moja djeca iz gradića će ići, ili ne znam čija djeca će ići u veliku vlaku, pa i vaša, logično bi bilo. I to je strateško planiranje, da ova dva ili tri, ali ja u ovom slučaju dva prometna pravca, ima tako nazvati, jedan iz Vrholja, drugi iz Vukovečkih Gorica, da imaju svoje vrtiće. I da završavaju, dakle, na jednom mjestu, je to Lukavec, Lomnica ili Mlaka. I Mlaka je pametno isto strateški postavljena, geostrateški postavljena, pa kad se ide u Zagreb i Zagreba da dijete ugostaviš ili uzmeš. Tako dalje. Što se tiče, slažem se, treba će, definitivno hoće. Ajmo prvo legalizirati, ta šuvica je očito sve moguća. Svugdje šuvica. A ja znam jako dobro što je šuvica i bila je što je sad. I dosta više oko te šuvice. Zabranit ću ove. Ja sam gradonačelnik i odgovoran sam za rad u gradskoj upravi. Pa šta vam radite, ste gradonačelnik? I to je moj djelatnik. Ko je vaš djelatnik? Ona je djelatnik grada Velike Gorice. Bila. Dobro, bila, pa da, ispričavam se, bila. Ali dozvolite, predsjednice, ali nije svijet stao kad je... Pa nije stao, dajte malo, stavljaj. Akademsku razinu, ako sam bio. Ali ne možete dakle govoriti da su neki projekti stali kad je gospođa otišla. Ma dajte, molim vas. Pa ta gospođa je do tad bila tamo. Pa što je, hoćete da vam ja nabrojim jedno 100 ili 200 predmeta koji su stajali i nisu riješeni. I garantiram, uvrijedili ste ovdje pravnu struku. Nemojte riješiti pravnu struku. Oni ljudi koji tamo rade, ja znam koji su i kakvi su i dobro. Nemamo dobacivati. Ipak je adventi. Pa onda, dakle, nije do toga da se neće napraviti. Zagubili se papiri, nije se zagubili papiri, riješit će se. Prvo će se legalizirati objekat, bio sam u objektu i sami smo se dogovorili da bi bilo logično, dakle, da iskoristimo ono ogromno potkrovlje, prvo ćemo ga legalizirati i to sad radimo. Već smo imali, dakle, bili smo na terenu, on je na popisu objekata za legalizaciju i onda ćemo, dakle, moguće, bilo bi kvalitetno da se gore nešto projektira jer stvarno je jedan prekrasan prostor, polivalentan prostor koji se može iskoristiti za bilo kakvu namjenu. I samo ću vam još na kraju se referirati na stari grad, niste dobro iščitali, 700.000 sam je. Ove godine, sljedeće, u prijedlogu proračuna 700.000 kuna. Ne. 700 živih kunića će biti u starom gradu i vidjet će se, da, i vidjet će se ipak nešto. Ali dajte da mi malo... 701. Dajte da se malo vratimo u godine nazad, pa koliko smo kuna tamo potrošili, što sad imamo? Jel se slažete sa mnom da nema strateškog planiranja? Jel se slažete da smo, ajmo pa onda evo opet, idemo iz početka, idemo ruši. Tako da u Lukavcu možemo pričati, da pače. Na sred kanala na pol puta se možemo naći i riješiti, skup možda i onda riješiti. Evo, hvala lijepa, a ovo ćemo riječiti s ovaj put. Načelnik je zaboravio reći na čemu se temeljila izrada proračuna za 2014. Temeljila se na planovima naše vlade i naših sabora. To je gospodin Beus, ono što je prorečeno da ima na 17 km slabije neke, ali to se temeljilo na tome. Jer upravo ti pokazatelji koje izvala naša vlada i koji su predloženi u našem saboru, mi smo planirali naš proračun. A što se tiče da će gradonačelnik do 6. mjeseca, odnosno do 5. mjeseca potrošiti odgovarajuća sredstva i to iz proračuna, pa gospodin Beus, dolaskom 2009. Znate, samo je pričao bilo potrošeno 70%. Ja znam da vi sumnjate na ono što ste vi radili, ali nemojte tako misliti. Ono, kad mi napravimo, onda možete o tom pričati. Ali dok to se ne napravi, o tom koliko čekam toliko da vi nekaj napravi. To je jedan dio. Drugi dio
vidio koliko je potrošeno, sad tu ne nabravljam određeni od 2009. do 5. mjeseca koliko je bilo potrošeno, ako baš treba mora to je drugi put donijeti i pokazati, ali nema potrebe, smatram da niste točno rekli što ste rekli, no dobro. Što se tiče svega ostaloga, ovdje ću još samo spomenuti grad Lukavec, kad toliko gospodin Stanilović priča o tom Lukavcu, da, vi ste jako vodili brigu od 47. do sad, pa ste ga skoro srušili, tako je bilo uđena briga na njemu. Mađa, to ga znači. Pa ja se slažem da bi se od 95. u taj grad Lukavec toliko uložilo sredstava, da je on bi to trebao ne sjati, nego biti jedno od reprezentativnih sjedišta našeg grada. A što se tiče trećeg, onih zadnjeg, što se tiče Lukavca, on je opet napominje, vidim Franju plemenitog, Franju Kosa, jesme 21. kilota, Franju gospodina plemenitog Kosa. Danas, sutra, mi taj grad, taj Lukavec i taj dio, ako je potrebno, da se da plemenitog općini, je turno polje bolje rečeno, udrugi građana. Ali napominjem da je ta udruga rekla Lukavec grad, mi uzimamo, mi ćemo se baviti ugostiteljskom djelatnosti i zaposlit ćemo 5 ili 10 ljudi ili bilo koliko ljudi, to je pohvalno za ovaj grad, a ne da se to iznajmlje dalje. To ne smije zato, da je gospođo Lupa, netko drugi, nemojte se tako našati, sad neće predsjednica zaštiti, to ono veze, to je vaše. Nisam čula. Okay, to je izričaj, gospođa, dobro, nema veze. Ona koja je to rekla? Ona zapravo. Stoga, ovaj proračun je rađen u nastavu kako je zamislio, kako bi smo mogli biti. Svi amandmani, sve ono što ste rekli, dobro su došli. Ali čekamo da to dođe. Što se tiče Draža Mojkova, neki dan su bili u tjednu dva sastanka. Na drugi sastanak je ovo čak i pomoćnik ministra gdje smo raspravljali o uvjetima koje će se dati za dozvolu. I dogovorili smo, a znate kad se daju uvjeti, kad se da određeni dokumenti, da se moraju platiti dokumenti od posljednosti. Oni su rekli da se žuri, jer treba biti do kraja 12. mjeseca sve izdano da se može krenuti raditi. Pa kad nemamo svrhu sumnja da se to ne počeva raditi. Dakle, mi došlo od projekčana, od pomoćnika ministra 2008. I rekli su dajte da to riješimo na zrate uvjete da možemo početi raditi. Onda smatram da će opcija odnosno investitor biti i da će ta sredstva biti. Da, tako da, nemojte sumnjati, to je aktualna vas koja je došla na tom pravilu. Ako oni zanima, onda ćemo i mi. Možeš razumjeti da nešto ima redovito lijeko. Da, lijeko. Plan gospođu sa glasom, ne u sada. Gradonačelniče, molim da se sad izjasnite, jer je moja prezentacija propustila ako ste govorili. Da li vi prihvaćate ovaj amandman? Treći kubak. Ako prihvaćete, onda i dalje. Ako ne prihvaćete, onda i dalje. Prihvaćam. Amandman. Ali ću, dozvolite samo da kažem nekoliko riječi. Ne uvijek, dakle prihvaćam. Međutim, moram reći da smanjenje ove stavke bruto plaća sa planiranih 5.753.500 na razinu plaća planiranih za 2012. godinu i to na iznos dakle 4.034.000 kuna znači da će za taj razdjel nedostajati novaca za isplatu plaća za gotovo 3 mjeseca mjesečno, taj razdjel trošen je oko 385.000 kuna. Ova stavka inače obuhvaća plaće za dužnosnike, budući je sljedeća 2013. godina izborna godina i na toj stavci je bilo potrebno planirati plaće za dužnosnike, tako je to zahtjeva izborna godina, pa onda dakle treba planirati i župne plaće, tako kažemo, i za one koji otiđu i za one koji dođu, tako da je to 6 plaća, zbog toga je ta stavka malo više. Sad će se jedan štef i ja ćemo se rasplakati. Da. Što se tiče smanjenja na stavci ostali rashodi za zaposlene, a i budući se mogu, za razinu 2012. godine dovodi u pitanje poštivanje odredbi kolektivnog ugovora. Ja govorim dakle samo o nekim problemima koji jednostavno se stvaraju nakon ovakvog
ovakvih intervencija u sam proračun i planirane su neke otpremnine radi odlaska u mirovinu po sili zakona, što nije bio slučaj. Dakle, nije bilo otpremnina jer nitko nije odlazio, a sljedeće godine bi trebalo ići. Zatim, smanjenje stavke doprinose na plaće, to je u direktnoj vezi sa stavkom plaće, bruto plaće, i na ovoj stavci će također nedostajati novac za gotovo 3 mjeseca. Što se tiče stavke, naknada troškova osobama izvan radnog odnosa, to su volonteri, to su namjenska sredstva iz državnog proračuna koje mogu se samo strogo namjenski potrošiti i utiču na proračun u tom smislu, odnosno na te ljude, obzirom da oni imaju ugovore, obzirom da rade kod nas, obzirom da smo izašli i pružili ruku mladim školovanim ljudima po naputcima vlade, mogućnostima vlade da rade, eto kako je, tako je, koliko para toliko uzeti, nažalost. Na stavci rashodi za usluge u iznosu od 770.000 kuna, tu su predviđene troškovi informiranja, promidžbe putem televizije, radija, internetskih portala, tiskovina, i to amandmanom se smanjuje za 100.000 kuna. To znači da grad jednostavno neće biti u mogućnosti plaćati ono što plaća, dakle, zakup medijskog prostora. Pitanje je namjerno napravljeno, ne onda se sad skrivati, zna se zašto se to radi, zašto je to napravljeno, ali prihvaćam. Dakle, medijima poruka da jednostavno na taj dio neće moći računati, a to je inače zakonska obaveza činiti dostupnost informacija građanima prema zakonu o pravu o dostupu informacija, na pristup informacijama. Što se tiče sredstava predviđenih na stavci za gradske akcije, znači ona je predložena 750.000 kuna, sada znate što je tu. U toj stavci su, je predložena su dakle gradske akcije, to je Dan grada, blagdani, to se troši tijekom cijele godine. Znači, tu je pašnik, proljetni sajam, završetak školske godine, Lucini dani, božićni koncert, doček nove godine, jednostavno sa smanjenjem na 150.000 kuna. Morat ćemo ili se dovodi u pitanje održavanje tih tradicionalnih naših događaja i susreta, ili na neki način će se tako biti minimalno, minorno, da ne kažemo, obilježeno. I što se tiče posljedne stavke zemljišta, i to za 50%, ovo je najozbiljnije, dovodi se u pitanje razvoja grada, obzirom da zbog nove izgradnje planirane prometnice, djelomično izvlaštenje osvrku izgradnje od vodnje na području grada, taj projekt se aplicira za EU fondove, kao što znate, i tu doista imamo neke troškove gdje moramo osigurati s naše strane vlasništvo, odnosno pravo građenja, to moramo isplatiti, na taj način participirati, dolazimo sad u jednu vrlo čudnu situaciju. Kod Polinove ulice, vjerujte mi, držim do Polinove ulice kao što držim i do Prirodne ulice i kanalizacije donjih Turopolja, naravno da trebaju. Ali ovdje smanjujemo otkup zemljišta u Polinovoj ulici, a financirat ćemo Polinovu ulicu, ne znam kako. Ali dobro, znam kakva je situacija, znam se li kakva je situacija, poštovana predsjednice, prihvaćam amandman koji je predložio tu liječnika HDZ-a, HSS-a, Stranka umirovljenika, HSP-a, dr. Radoslav Šerić. Hvala lijepo, evo budući da je predlagatelj prihvatio amandman, njemu više nećemo se izjašnjavati, nam postaje sastavni dio proračuna. Nitko se više ne javlja za raspravu. Hvala lijepo, nisam se do sada javljala radi ispravaka određenih navoda i sam računala da ću pojedinačno raspravljati, pa sam mislim da ću s tim skratiti vrijeme. Posebno bi se referirala na tu više puta spominjenu famoznu 2009. godinu. Kao da je gradonačelnik zaboravio da je izabran za gradonačelnika grada Velike Gorice u petom mjesecu 2009. godine. Kad je rekao na početku svoje rasprave, pa šta onda, i 2009. je obećano 290 miliona, izvršeno 253 miliona. Pa ko je izvršio tih 253 miliona 2009. godine? Gradska uprava na čelu sa Draženom Barišićem, i to sa minusom od 650.000 kuna. Nije to izvršavala gradska administracija prije dolaska Dražena Barišića. A to se isto odnosi i na odvodnju Lukavca. I tada te 2009. godine, nakon što smo 2008. napravili precrpnu stanicu, smo planirali 500.000 kuna za početak gradnje kanalizacije,
pa ste upravo vi sa svojim prvim rebalansom to jednostavno maknuli. Tih 500.000 kuna i prvi put se sa njima pojavili 2012. Dakle, nakon gotovo 4 godine. Kad sam slušala kolegu Kubaka dok je govorio u ime kluba koalicije, onako kad je krenuo, mislila sam da će završiti i evo, klub neće podržati proračun, jer nakon što je sve nabrojio, realizacija strukturnih EU fondova, koliko ja znam iz svog iskustva za 3-4 godine, ako imamo prihode, prihodi od poreza, pa tu baš i nema nešto optimizma, rashodi za zaposlene čak 7 miliona kuna, začuđen sam nad VG komunalcem. Mi u gradskom vijeću smo bili jako začuđeni kad smo prošle godine, pa smo onda ove godine odustali od toga, vidjeli koliko sprdnju radite iz gradskog vijeća kad smo zatražili izvješće o stanju u trgovačkim društvima, pa smo dobili za svako trgovačko društvo jednu stranicu na kojoj su bili prihodi i rashodi. I kada ste se svi čudom čudili šta ima gradsko vijeće raspravljati o stanju u trgovačkim društvima koje ste raspravljali na skupštini. Trgovačko društvo imaju svoju skupštinu i onda oni tamo donesu sve što je potrebno i ne bih se složila da je za stanje u trgovačkim društvima isključivo odgovoran samo predsjednik skupštine. Tim više što skupština i sami znate najviše 2 puta godišnje ako se nalazi, jer njezina uloga ni nije da svakodnevno pregledava kako je stanje u trgovačkom društvu. To su poslovi nadzornog odbora, a reći da skupština trgovačkih društva je evo jadna, ne zna što će, jer predsjednik skupštine baš s njom ne komunicira, ne bi baš pila vodu. I zato moram priznati da sam se iznenadila kad ste nakon sveg tog nabrajanja rekli, ali eto, ako bude tu i tamo malo gradonačelnik poprčkao sa novcima, onda bomo mi prihvatili proračun, a onda izađe ovaj gradonačelnik i onda kaže sve amandmane budu prihvatili. Moram vam reći da to baš ne drži vodu, ali bom ih prihvatio. To kad ne bi bilo za plaće, kad ima veze. Kad ne bi bilo za doprinose, pa i to baš nije važno. Gradske akcije se čudi gradonačelnik što se smanjuju za, zamislite, čak 150.000 kuna sa 750.000 kuna. A ovu cijelu godinu je u proračunu 100.000 kuna za gradske akcije, a i ove godine je bilo i pašnika i dana grada i svih gradskih akcija kojih bude i iduće godine. I sad bu to malo nategnuto, ako nego 750, nego 600.000 kuna, ali ove godine nam je 100.000 kuna bilo puno. I sad stvarno onaj koji klikne i gleda raspravu u gradskom vijeću, ima si kaj misliti. Hvala ove. Da se jednog načelnika i jednog ljudi sam se upitao na čemu je on. Tako je ono nekako lepršav, leđero. Pa sam mislio baš ga briga za proračun. Prihvaćen je prihvaćen, cedul i tako je ispadao večeras da je zapravo. Ali onda kad je gospodin Kubak izašao van, onda je sve jasno, znači velika borba pala i proračun prolazi. Uz sve ovo što je gospođa kolegica Fabijančić govorila, kako smo vi to jedan drugome danas argumentirali, što je dobro, što nije dobro i zašto će biti prihvaćeni amandmani, zašto ih ne bi trebalo prihvatiti, zašto je proračun ovakav, ali uglavnom proračun će biti prihvaćen. Dakle, evidentno je da je prijedlog proračuna za 2013. nerealan i to nije sporno.
tipično nabrijavanje brojki i to je već večeras nekoliko puta spomenuto, imaju samo jedan cilj, a to je da je taj proračun isključivo predizborni proračun. Naravno, ako se on danas donese, iduća vlast će ga na prvoj sjednici gradskog vijeća morati rebalansirati. I naravno da žalosti ovakav način neodgovornog upravljanja javnim poslovima. Ako znamo da je najvažniji prihod lokalne samouprave od poreza na dohodak, ako ću se sad referirati na ovo što je govorio gospodin Bos, njegov rast može biti u skladu sa rastom bruto plaća i zaposlenosti. I zato se onda moramo pitati na čemu je onda utemeljen ovakav optimizam u prijedlogu proračuna za 2013. Isto tako projekcija rasta ukupnih rashoda na određenoj razini BDP-a nije obvezujuća, što je ono o čemu ste vi govorili, nije obvezujuća i da se primjenjuje na jedinice lokalne samouprave. Pri izradi prijedloga proračuna gdje se uzimaju u obzir vlastite gospodarske i društvene specifičnosti. Vi očito to niste uzeli u obzir i izradi ovoga prijedloga proračuna. Ovaj grad je u posljednje 4 godine doživio stagnaciju i nerealno je očekivati procvat u 2013. Već buduću vlast čeka mukotrpan posao da uopće stabilizira gradske financije. Gotovo sve jedinice, a išao sam to provjeravati, gotovo sve jedinice lokalne samouprave i područne samouprave planiraju manje prihode i primitke u odnosu na 2012. i to u prosjeku od 2 do 4%. Iako predlažete predizborni proračun i ovim prijedlogom ste pokazali, ja se moram na ono vratiti, zapravo govoriti onome po čemu sam način potratio u ovom gradskom vijeću, da vam je sport u ovom gradu nužno zbog. Ne znam da li ste svjesni da ste u protekle 4 godine velikogoričkom sportu uzeli više od 4 milijuna kuna. Uskratili više od 4 milijuna kuna. Ne znam da li znate da su gradovi umanjujući svoje proračune, izdvajajući za sport u najmanju ruku, ostali na istom nivou kao i u 2012. godini. Vi predlažete 5 milijuna i 600 tisuća kuna koje će zajednica sportskih udruga raspoređivati na 60-ak udruga. Ali gle, ipak ste si ostavili u svojoj rezervi 150 tisuća kuna da možete tu i tamo nekim udrugama malo kapnuti 5-3 tisuća kuna i dobiti koji glas za to. Rashodi za zaposlene su vam gotovo 77 milijuna kuna. Vidio sam proračun jednog velikog grada iz Dalmacije koji iznosi gotovo 380 milijuna kuna, a za plaće planira 60 milijuna kuna. I da zaključim, proračun za 2012. je bio loše planiran i na to smo vas upozoravali. Nekoliko puta smo tražili da imamo rebalans, niste dozvoljavali. I ni tada, niti danas niste htjeli sarađivati sa gradskim vijećem, a mislim da ste to kao gradonačelnik dužni ako želite da se ovaj grad razvija i da se građani u njemu ugodno osjećaju. Hvala. Hvala lijepo. Ko se još javljao sa trećeg kluba? Ispravljeno se na ovom i onda je za značnih izvršavanja. Ona, ispravljeno se na ovom, ali se na ovom. Ajde. Ono je netočno na ovom, kolegice Podgančić.
Dobro, sam ja vam rekao da je gradonačelnik kao predsjednik skupštine isključio i krivac za stanje u trgovačkom društvu nego komunalac d.o.o. Nisam to rekao, ja sam rekao da smo krivi svi mi članovi skupštine, a da smatram da je najodgovorniji gradonačelnik kao predsjednik skupštine i kao čovjek koji je radi svog posla dnevno sigurno vezan operativno. I po meni, on je taj koji je trebao signalizirati da tamo postoje takvi problemi. Na koncu konca, on je taj koji saziva skupštinu. Nadzorni odbor može sada skupštinu. O tome sam ja govorio. Mislim da se tu bio. Ja sam i nisam prebacivao isključivo krivnju od nekoga, nego sam rekao da smo krivi svi mi članovi skupštine. I ja ne vježem nikad krivice i odgovornosti i nastavim realno takve stvari se prema. Hvala, to je bio ispravak tehničnog navoda. Hvala lijepo. Dobra do načini. A ja pozdravljam i dođu pana koji je došao sjednicu. Kontrolu ili poslu? Poštovana predsjednice, stranice i kolege, vijećnici i ostali nazočni, nisam se možda danas mislio ni javljati da vam održe to i završimo, međutim, rasprava gospodina Šimunića kojeg i očekivao sam da će otići čim traži svoje, međutim, argumenti nisu na njegove strane. Ne mogu se složiti, on je tu išao gotovo cijeli proračun, ja ću se osvrniti samo na, ono, na onaj dio koji je pod mojom ingerencijom, to su društvene djelatnosti. Tu je on dosta vremena posvetio sportu, kaže da ova vlast, da je sport je nužno zlo, nikako se ne mogu složiti. Ulaganje u sportu u 2012. godine. Izdvajanje za sport bilo je za zajednicu sportskih udruga 6,3 milijuna kuna. Iz pričuve grada izdvojeno dodatnih 170 tisuća za udruge, a svi znate da smo imali proračunsku zalihu u ovoj godini 400 tisuća kuna. Podsjetit ću da je bivša vlast do 2009. godine imala između 700-800 tisuća do milijun kuna iz priču. Također su, što ja pozdravljam, najveći dio davali za sport i pohvaljujem kao i svaki puta one koje su imali najviše sluha za sport, sad ga nema, to je gospodin Šimunić i gospođa Vesna Fabijančić-Križanić. Pa će sigurno oni pozdraviti ovo što smo mi oko 50% proračunske zalihe također izborili za sportske udruge. Nadalje, išli smo ka legalizaciji objekata po mjesnim odborima, što također grad snosi financijske troškove. Mjesna uprava vodi također brigu o kombiniranim igralištima i da mladi ljudi u svojim mjesnim odborima mogu kvalitetno potpuniti svoje slobodno vrijeme. Sportska ambulanta, godinama smo to čekali, kao najveći grad u Zagrebačkoj županiji. Tu želim istaknuti dobru suradnju sa Zagrebačkom županijom, Zavodom za javno zdravstvo Zagrebačke županije i grada. I također grad izdvaja i tu 300 tisuća kuna za liječničke preglede, da svi znamo da aktualni i aktivni sportaši dva puta godišnje podliježu liječničkom pregledu. Brojne stvari smo napravili na športsko-rekreacijskom centru Velika Gorica i ovo zadnje osjetljiva tema, nadam se da će u ranom proljeću biti gotova i otvorena, da više o tim ne moramo pričati, to je gradnja nove sportske dvorane. To je u 2012. godini. Ne vidim da smo mi protivnici športa, ne vidim da je ovo nužno zlo, to su lijepa financijska sredstva i gospodin Šimović prati sport i u zadnje 4 godine moramo reći da smo za vrijeme našeg mandata, da su naši sportaši osvojili puno više medalja za njegovo vrijeme kad su njegovi bili na vlasti i ovim putem im čestitamo. Što se tiče ulaganja u sportu u 2013. godini, gospodine Šimuniću, krivo ste iščitali iz proračuna, vi ste rekli da izdvajamo 5 milijuna i 700 tisuća kuna. A zaboravili ste reći da smo po uzoru na velike gradove i na udruge koje su značajne za svaki veliki grad, pa tako i naš, da još dodatnih 800 tisuća kuna, dakle donacije, športskim udrugama posebno značaj za grad, to je, koliko ja znam računati, 6,5 milijuna kuna za zajednicu sportskih udruga. Ono što također želim istaknuti da iz pričuve smo izdvojili na toj stavci za sport još 150 tisuća kuna. To je posebna stavka. Nova
nova stavka, što mene posebno veseli, je složit ćete se sve vijećnice i vijećnice u ovom gradskom vijeću, da je 100.000 kuna po prvi puta izdvojeno za sport, sportski savez osoba sa invaliditetom. Mislim da je to pohvalno i ako Bog da, ako bude i mogućnosti, to bi trebalo i povećavati, jer naše građane koji imaju bilo koji oblik invaliditeta treba integrirati u društvo i posebno trebaju kvalitetno i dobro upotpuniti svoje slobodno vrijeme, a ja mislim da je sport tu na prvom mjestu. Izvojit će se i dodatni 150.000 kuna za aktivnosti djece školske dobi, natjecanja i školsko plivanje, također 300.000 kuna za liječničke preglede kao i ove godine, športsko-rekreacijski centar planira su sredstva za troškove nogometnog stadiona, atletskog pogona, jer ćemo to raditi u suradnji sa Hrvatskim atletskim savezom, s kime imamo čvrsti dogovor da bi oni pola financirali, pola grad Velika Gorica iz svog proračuna. Nastavlja se postupak legalizacije sportskih građevina, čiji troškove također snosi grad. Ukupno, i tu vas apsolutno moram demantirati, da su ovo mala sredstva, naravno da bi ja bio sretan da su ta sredstva nekoliko milijuna veća, da si možemo to priuštiti, ukupno za sport u 2013. godini izdvojit ćemo više od 11 milijuna kuna, plus tu su i troškovi otplate kredita za gradsku trenažnu dvoranu. Mislim da itekako imamo sluha i da su nam sportaši u našem gradu izuzetno važni, kao u ostalom i sve što obuhvaća i ovaj moj dio društvene djelatnosti, jer tu imamo povećanje od nekih 7 do 8 milijuna kuna, po najviše, i to je gospodin Šimović rekao, za plaće u predškolskom odgoju i djelatnika kulturi. Naime, nakon dugo godina smo uspješno završili pregovore sa sindikatima koje sam i osobno vodio uz ostale ljude i povjerenstvo u gradu Velikoj Gorici i povećanje ide sa 3000 na 3050 kuna, a dogovoreno je tako da 1.1.2014. godine da će se osnovica izjednačiti, što smatram vrlo korektnim, sa osnovicom djelatnika u gradskoj upravi koja iznosi 3210 kuna. Zašto ovo govorim? Tu vam želim reći da je tu povećanje na plaće za ovo povećanje koje nije veliko, ali se tu pokazuje dobra volja i briga o tim djelatnicima koji rade u gradu Velikoj Gorici, je oko 3 milijuna kuna. Hvala lijepo. Dakle, vi ste vjerovatno kreirali ovaj prijedlog proračuna, pa onda, ali krivo ste rekli, nije za udruge od posebnog značaja 800, nego i 900.000 kuna. I to ja ne spojim. Ja sam govorio o 5.600.000 kuna koje će raspoređivati zajednica sportskih udruga na preko 60 udruga. O tome sam govorio. 5.600.000 kuna je dalje svojim iza toga. 900.000 kuna ćete vi raspoređivati na 5-6 udruga od posebnog značaja. Hoću vam reći da se ja kao političar i mi nećemo miješati u to što će zajednica sportskih udruga i izvršni odbor, i to jest na vašoj skupštini, vi raspoređujete i tih 900.000 od značaja, udruge od značaja, od značaja za grad Veliku Goricu, tu je 5 udruga, to također vi i sportska tijela odlučuju o tome, a ne ni gradska uprava, ni izvršna vlast, ni gradsko vijeće, nego vi to raspoređujete. I to je onda 6,5 milijuna kuna. Vi raspoređujete kompletnu svotu novaca na 60 udruga. Vječnik Kuća. Predsjednice, gradonačelniče, kolege i kolegice. U nastavku oko legalizacije, veseli me da postoji popis objekata koji će biti legalizirani i da su to najprije objekti u funkciji sporta. Za što smo se i davno prije već borili, evo i izborili, ali mislim da bi o tom popisu trebali biti, nadam se da jesu mislili u popisu i društvenih domova.
Znači jesu, bravo. Ako jesu, onda ja kao što je Fulas navija za svoj bracima Borković, evo za Rukavec, ja bi onda tražim da Pleso bude svakako, da malo nedeljem tomu završim ovu točku dnevnog reda, da bude i Pleso, jer potencijalni investitori koji bi išli u uređenje i konstrukciju dijela trgovine traže legalizirani objekt. To je što se toga tiče. A drugi dio koji sam htio reći, a važniji od toga je, govorit ću o 9.400.000 kuna koje je grad Velika Gorica transfera preko županijske uprave za ceste dobiva za bivše županijske lokalne ceste, sada nerazvrstane ceste. To su namjenska sredstva koja namjenski trebaju biti utrošena i za njih treba jasnije. Napravljeni su, ovdje se govori u programima održavanja redovnog izvanrednog, govori se o izradi programa gradonačelnika, odnosno operatera komunalca, kako će biti utrošena ta sredstva. Isto tako na programu gradnje vidljivo je koje su to ulice, ceste koje će biti građene, međutim, obzirom da su sredstva strogo namjenska, ona se ne mogu utrošiti na uređenje ili gradnju pješačkih hodnika, kanalizacije, biciklijskih staza itd. Prema tome, potrebno je jasnije izvući iz programa koje su to ceste i šta će se raditi, odnosno šta će se graditi. Jer onaj ko će biti kontrolor od strane ministarstva prometa, kako su sredstva utrošena i da li su namjenski utrošena, moraju jasnije biti izražena i prikazana situacijama koje će biti napravljene. Evo, u onom izlaganju kad je bilo rečeno napravljeno, ne znam, taj rastek, ovo, revizija je tražila popis, tako će i revizija iz ministarstva, odnosno ona koja kontrolira, tražiti to isto. Pa u smislu toga da ne bude kasnije nekih prepora između kontrolora koji će to kontrolirati i grada Velike Gorice, predlažem da se, ovo je dobro, ali da su sredstva utopljena u ovom, neću reći nejasnom, ali nedovoljno vidljivom namjeri sredstava i budućoj realizaciji. Evo, hvala lijepo. Hvala lijepo, treću pak. Gdje sam stao? Nije sam stao kod upravnog odjela za... upravnog odjela za pravne kadrovske opće poslove. Pa eto, kad pogledamo rashode tog odjela, vidimo da su tu plaće povećane otprilike za 2 milijuna i nešto tisuća kuna. Znači od onih ukupnih 7, ako se sjećam, gdje smo govorili. Milijuna kuna povećanja na plaćama, na sam taj odjel se odnosi 2 milijuna i 10 tisuća kuna. Gradonačelnik govori o bojazni da neće biti za plaće sredstava, da će trebati, da će 10 mjeseci se eventualno te plaće moći isplatiti. No, međutim, ja nisam tog razmišljenja. Zašto? Zato jer, obzirom na vrijeme u kojem smo dobili proračun, da bi ga dobro proučili, nismo imali vremena. Ja moram priznati da sam stigao do odjela za financije, nakon toga ja i više nisam stigao. Kada bi napodričili svaka povećanja na toj stavci, plaće za zaposlene po svim odjelima, lako bi napodričili još otprilike milijun kuna, tako da uopće se ne bojim da neće biti novca za isplatu plaće za posljednog gradskoj upravi. Ako već govori o tome da je u tom odjelu predviđeno i plaća za dužnosnike nakon lokalnih izbora od 6 mjeseci, ne znam čemu takav defetizam, ako je uvjeren inače u razgovorima da će biti i dalje gradonačelnik. Ne znam za koje to nove dužnosnike bi te plaće bile isplaćivane. Stavka na aktivnosti informiranje promidžbe manifestacije 1.670.000 kuna. Eto, ona je takva velika, ogromna i upravo da gradonačelnik, kao što je rekao, ne bi došao napast ko njegov prethodnik Picula, toliko potroši, amandmanom mi predlažemo da se ta stavka svede u one okvire koji su samim amandmanom i predloženi. Inače, svi oni rashodi za
plaće, doprinosi, ostali rashodi, stručno savršavanje su u korelaciji sa bruto plaćama, tako da ne treba znači brinuti da neće biti sredstava za isplatu plaće. Isto tako, on je imao verziju od sinoć amandmana gdje su smanjena bila sredstva za volontere, naknada troška osobama izvan radnog odnosa. Sad smo podijelili novu verziju da ste pročitali i vidjeli bi da tog smanjenja nema. Prema tome cifra za volontere, to je znači zapošljavanje sredstva Vlade Republike Hrvatske, ostaje ista kao što je i bila. Upravljanje gradskom imovinom i znači troškovi ulaganja u dugotrajnu imovinu 2 milijuna kuna za otkup zemljišta, da će biti dovoljno za one poslove koji se mogu obaviti tijekom iduće godine, obzirom da ista cifra je potrošena i ove godine. Treba vidjeti koji će se projekti provoditi i na taj način onda i vršiti otkup zemlje tamo gdje je to stvarno potrebno. Protupožarna zaštita, evo to je ovaj dio u kojem se vidi da je proračun rađen očito na brzinu, navrat na nos, obzirom da je predviđena sa 1.400.000 kuna. Znamo da je po zakonu o vatrogastvu izdvajanje 1% od onoga što grad prihodi temeljem poreza prireza na dohodak. A vidjeli smo da je to planirano na razini od 152 milijuna kuna, prema tome 1% bi bilo 1.520.000 kuna. Da to govori o tome da ni sam gradonačelnik ne vjeruje da će se ta 152 milijuna realizirati, ne znam, to je njemu na dušu. Ali moram kod tih vatrogasaca još jedno reći, meni je drago pročitati i vidjeti kad gradonačelnik i zamjenik Kolarec kumuju zastavama društvima u drugim jedinicama lokalne samouprave, pokupstvom u Orlima, ali me rastužuje, jer to moji vatrogasci pročitaju, pa onda pitaju, dobro zapovjedniče, zašto se nama ne mogu isplatiti novci od poplave iz 2010. godine, a istovremeno se može dijeliti novac građana Velike Gorice građanima drugih jedinica lokalne samouprave. Ali vjerojatno će imati prigoda o tome raspravljati. Eto, kod odjela za mjesnu samoupravu, govorio sam o plaćama, rashodima, tu su povećani za 12.000 kuna. Upravljaju za financije povećanje na iznosima za plaće je 300.000 kuna. I tako dalje, velim, nisam stigao zbog vremenskog ograničenja roka u kojem smo dobili proračun, uvijek da pobrojim koliko se troši na plaće i vjerujem da tu ima prostora za rebalans, a mi smo za rebalans načinuće uvijek pripravni, kao što smo cijele ove godine bili pripravni, no međutim, vi niste imali potrebe napraviti takav rebalans pravodobno, pa smo došli do kraja godine, kada se onda izgovaramo da ne možemo određene stvari u rebalansu napraviti. Ako govorimo o programu, a znam da je steklo, kak se daje? Steklo je, ja više ne dopuštam da se dalje nastavi. Ko se dalje radi za radnje? Pojedinačno je isto. Nemojte više to razvijeti. Da li se još neko javi za radnje? Zaključujem proračun na
Pričavam se, ono se govorim pozdrača. Rashodi i izdaci proračuna grada Velike Gorice za 2013. godinu i njegovo izvršavanje, opseg zaduživanja i način davanja jamstva, korištenje namjenskih prihoda i primitaka, prava i obveze korisnika proračunskih sredstava te pojedine ovlasti gradonačelnika u izvršavanju proračuna i druga pitanja u izvršavanju proračuna. Predlažem da odluku o izvršavanju proračuna prihvatite u formi koja vam je predložena. A to je posebno članak 23. Očekivan je iznos ukupnog duga glavnice po preuzetim dugoročnim zaduženjima grada Velike Gorice na kraju proračunske 2013. iznosit će 44,5 milijuna kuna. Dakle, u sad onaj optimizam i u sve one prihode za koje ni sami vijećnici koji su glasali za puno ne vjeruju. Jednostavno moramo svi skupa osvijestiti da je proračun izglasan na način da će grad Velika Gorica na kraju 2013. biti zadužen za 44,5 milijuna kuna. Hvala vam. Evo, kao
ste vidjeli, pred vama je prijedlog odluke o opisu dijela zakupnine naknade za dvogodišnji, naknade za zakup, dvogodišnji zakup, koncesiju, korištenje državnog poljoprivrednog zemljišta. Naime, Vlada Republike Hrvatske na svojoj sjednici koja je održana još 22. rujna 2011. godine imala takvu odluku i dijela prihoda koji pripada Vladi, odnosno državi, on je se odlučio to dijela. Upućen je također odluka i prijedlog da se i jedinice lokalne samouprave na čijem području je proglašena elementarna nepogoda, a koje imaju poljoprivrednog zemljišta koje je u zakupu, koncesiji ili dugogodišnjem zakupu i nemaju ribnjaka, isto odredu svoga dijela. S obzirom da je grad Velika Gorica, kao što znate, proglasio elementarnu nepogodu suše, pa evo slijedom rečenog predlažem da i gradsko vijeće donese takvu odluku, da se našim zakupcima, dugogodišnjim zakupcima i koncesionarima oprosti, odnosno ne naplati zakupnina, odnosno taj dio koji pripada gradu Gorici. Možda još jedino da kažem da je važno možda reći da su sredstva koja se na toj poziciji prikupe strogo namjenska sredstva. Evo, toliko, hvala lijepo. Pozitivno mišljenje je dao Odbor za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, a Odbor za statutarna i pravna pitanja utvrdio je da je prijedlog u skladu sa zakonskim propisima, statutom grada Velike Gorice i poslovnikom gradskog vijeća grada Velike Gorice. Otvaram raspravu. Niko se ne javlja, zaključujem raspravu i dajem na glasovanje prijedlog odluke o otpisu dijela zakupnine, naknade za dugogodišnji zakup i naknade za koncesiju za poljoprivrednu zemljišnu vlasništvu Republike Hrvatske. Tko je za? Tko je protiv? Uzdržan. Da gradsko vijeće jednoglasno donijelo odluku o otpisu dijela zakupnine, naknade za dugogodišnji zakup i naknade za koncesiju za poljoprivredno zemljište u vlasništvu Republike Hrvatske. Točka 5. Prijedlog zaključka o razrješenju i izboru člana Odbora za gospodarski razvoj. Predlagatelj je Odbor za izbor i imenovanje, a izvjestitelj u ime predlagatelja je predsjednik odbora, gospodin Krešo Kubak. Molim predsjednika za uvodno obrazloženje. Hrvatska socijalno-liberalna stranka Odbora Velika Gorica dostavila je prijedlog za razrješenje i izbor člana Odbora za gospodarski razvoj koji predlaže da se umjesto člana odbora gospodina Hrvoja Krvavice bira gospodin Mislav Krvavica. Odbor za izbor imenovanje na 23. sjednici održanog dana 4.12.2012. godine razmotrio je zahtjev HSLS-a i predlaže gradskom vijeću grada Velike Gorice donošenje zaključka o razrješenju i izboru člana odbora za gospodarski razvoj. Odbor za statutarno pravna pitanja utvrdio je da je prijedlog u skladu sa zakonskim propisima, statutom grada Velike Gorice i poslovnikom gradskog vijeća grada Velike Gorice. Otvaram raspravu. Nitko se ne javlja. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje prijedlog zaključka o razrješenju i izboru člana Odbora za gospodarski razvoj. Tko je za? Imenovanju i razrješenju člana školskog odbora osnovne škole Vukovina.
predlagatelj je odbor za izbor imenovanja, a izvjestitelj u ime predlagatelja je predsjednik odbora gospodin Pešo. Evo još rečeno zaključak odbora, najaktivnije koji je održao najviše sjednica i najviše novaca upravo tijekom ove godine. Prema članku 119 zakona o odgoju i obrazovanju u osnovnoj i srednjoj školi, školski odbor ima 7 članova od kojih osnivač imenuje i razrješava 3 člana. Osnovna škola Vukovina podnijela je zahtjev za razrješenje člana školskog odbora Teje Bačurin Hasija, koja je imenovana od strane osnivača, jer se gospođa Teja Bačurin Hasija zaposlila u osnovnoj školi Vukovina, te sukladno članku 119 stavak 4 ne može biti član školskog odbora u ime osnivača. Evo, to je malo drugačija situacija od razrješenja prije kada se zahtjev stranke, ovdje je znači zakonske kompatibilnosti predlaže se zamjena člana školskog odbora. A kolegama iz odbora obećao sam još nekoliko sjednica do kraja godine, tako da će ispuniti obećanje. Zahvaljujem. Pozitivno mišljenje da je gradonačelnik, a odbor za statutarno pravna pitanja odlučio je da je prijedlog u skladu sa zakonskim propisima, statutom grada Velike Gorice, poslovnikom gradskog vijeća grada Velike Gorice. Otvaram raspravu. Nema nikako. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje prijedlog zaključka o imenovanju i razrješenju člana školskog odbora osnovne škole Vukovina. Tko je za? Tko je protiv? Nitko. Uzdržan? Nitko. Gradsko vijeće je jednoglasno donijelo zaključak o imenovanju i točka 7. Informacija o danim aktivnostima gradonačelnika i gradske uprave u rješavanju novonastalog problema oko tržnog centra i zelene tržnice. Predlagatelj, a ujedno i izvjestitelj i rječnica Vesna Fabijančić-Križanić. Molim kolege, evo vrlo ću kratko, s obzirom da sam u prijedlogu da se ova točka stavi u žurnom postupku u dnevni red ove sjednice gradskog vijeća, dosta toga rekla. Dakle, sukus cijele priče je da je poništeno rješenje o građenju i naravno da grad Velika Gorica, koji svim radnjama koje se do sada su se dogodile, nema zelenu tržnicu, ima tržnicu za prigodnu prodaju. S obzirom da je postupak vraćen na početak i s obzirom na dvije tematske sjednice koje je ovo gradsko vijeće održalo u mjesecu kolovozu, sa svim konotacijama koje su bile na tim tematskim sjednicama, mislim da smo u svakom slučaju da trebamo imati informaciju što i kako se predviđa daljnja situacija oko same zelene tržnice i cijelog slučaja vezano za to, a evo, čut ćemo vjerojatno od gradonačelnika u kom pravcu. Hvala. Hvala. Ko se dalje vrame za raspravu? Ja ću u vrlo kratkim crtama samo reći koje je stanje. Dakle, da, vraćena je na ponovni postupak. Ponovni postupak je započeo. U zakonskom roku su svim žaliteljima, zbog kojih je i došlo do poništenja rješenja, je svim žaliteljima dostavljeno to rješenje u zakonskom roku. I trenutno, mislim da svi to i znaju, jer je u Večernjem listu dana 13.12. objavljen javni poziv svim zainteresiranima da se očituju na idejni, odnosno, pardon, to je glavni projekt u ovom slučaju. To je dakle sutra, u periodu od 9 do 12 sati, očekujemo sve zainteresirane
da obave uvid u glavni projekt i da se očituju na njega. Već su se neki ljudi javili da ne mogu doći, dakle i u javnom pozivu piše da mogu još u roku 8 dana nakon toga se očitovati pisanim putem. Zadnji dan za ta očitovanja bit će 31.12. ove godine i nakon toga ćemo vidjeti kakve će biti primjedbe i šta će biti dalje. Ja ne mogu više od toga reći, a sad svi ti datumi koji su ovdje bili danas već spominjani, žao mi je, nisam se pripremila, nisam znala da će biti na dnevnom redu, tako da ne bih htjela govoriti o nekim datumima po sjećanju. U svakom slučaju sve je isporučeno iz ureda u zakonskom roku. I naravno bit će izdano rješenje za građenje nekako. Kako će biti, ne znam, pa mora biti izdano. Mislim, ne možemo ne izdati rješenje. Ne znam, je to dovoljno za sad, ja ne bih ništa više mogla reći, ne želim i ne mogu prejudicirati kako će biti očitovanja ljudi koji će doći, ko će uopće doći. Mi smo inače i od stečajnog upravitelja komunalne infrastrukture u stečaju zatražili da nam dostavi popis kupaca lokala i još uz to koje su tabularne isprave izdane. Međutim, ti popisi, te dva popisa se nisu sukladna zemljišno-knjižnom izvatku koji je u spisu. Tako da, evo, šta da vam kažem, sljedeći tjedan ćemo znati. Odnosno, bolje reći i za nove godine. Zahvaljujem i većinu predsjednicu gradskog vijeća. Sviđa mi je poštovani kolege vijećnici, poštovani gradonačelniče, poštovana pročelnice. Ja moram misliti da sam zgrožena sa ovakvim načinom kako se objašnjava vijećnicima situacija sa tržnim centrom. Dakle, ja podsjećam da se o tržnom centru razgovaralo cijelo ljeto, bilo je sazvano povjerenstvo, bili su na sastanku povjerenstva i vlasnici poslovnih prostora. I ovdje se upravni odjel, nakon odluke gradskog vijeća, što treba napraviti, napravi lud i uopće ne percipira vlasnike poslovnih prostora, jer ih jednostavno nema. Umjesto njih suglasnost izdaje stečajni upravitelj. Mislim da je to krajnje brzo. Na ovaj način objašnjavati vijećnicima gradskog vijeća situaciju sa tržnim centrom. To je nedopustivo. Uz toga imali ste i gradonačelnik, i predsjednica gradskog vijeća, i pročelnica ureda za prostorno planiranje i graditeljstvo, imali su podneske vlasnika poslovnih prostora koji su tražili da ih se uključi u upravni postupak. Pa se to ignoriralo. Imali ste, gospođo pročelnice, oblikovanje zemljišnih knjiga, imali ste unutra popise iz prvog etažnog elaborata koji je vaš ured izdao iz 2003. godine i 2005. godine, više samo ne znam, treće. Imali ste popis svih suvlasnika. Apsolutno svih suvlasnika koji su i danas suvlasnici. I onda niste mogli dopustiti da vam stečajni upravitelj u ime tih suvlasnika izdaje suvlasnost, a da se te suvlasnike uopće ne daju. Uz toga, ja sam danas postavila pitanje koje mi se drži kao prethodno, koje drži kao prethodnim pitanjem svih pitanja. Kako to da je 2010. godine izdano rješenje o izvedenom stanju bez da se pitala suglasnost suvlasnika? Kako je to moguće? Dakle, imate dva rješenja, jedno rješenje zato što se nije pitalo suvlasnike jer je sada poništeno, a ono prvo rješenje na koje uopće suvlasnici nisu ni znali da postoji, jer se to rješenje bilo ko zmija noge, od svih. Nije bilo nikakvih primjedbi, nikakvih žalbi, niko nije znao za to rješenje i to rješenje je pravomoćno. I šta sad? I sad se mora izdati nekako rješenje, naravno. I ovo je primjer. Ja neću upotrijebiti riječ korumpirane uprave, jer mislim da niste uopće korumpirani.
ali da se ne zna posao ili da se po nečijem nalogu radi, to sigurno da. I tome se ja ne mogu, jednostavno ne mogu osloboditi takvog osjećaja. I ovakav primjer, kako se radi sa ljudima, nanosi im se šteta. Već 4 mjeseca niko ne radi normalno i niko ne živi normalno zbog tržnog centra. A ko je sad formalno kriv? Krivi su oni koji su se žalili, ma zamislim ovo. Ljudi imaju po 6 poslovnih prostora i niko ih ništa ne pita. I zatvara im se svjetlost, i zatvara im se zrak, i zatvara im se vidokrug i niko ništa. Jer to se treba napraviti. I treba iznijeti rješenje, naravno, treba iznijeti. Ali kako? Gradonačelnik je rekao na sastanku sa zelenom tržnicom i izaći se opet isto rješenje. Jako zanimljivo. I ovo je sramota za grad načinom kako se ovo radi. Doista sramota. I kad vam svi ovi ljudi, a imaju apsolutno pravo, podići naknade štete zbog ovakvog postupka, gdje će grad biti? U Novim Parnicama. A ja bih mogla čuti obrazloženje. Obrazloženje iz 2010. godine zašto se suvlasnici nisu pitali. Evo, izvolite. Lokacijska dozvola i potvrda izvedenog stanja izdani su po zakonu o prostornom uređenju i gradnji. Potvrda izvedenog stanja je neupravni akt i uopće se stranke ne pozivaju u tom postupku i ne ovjerava se pravomoćno. Dakle, ako se išto moglo ili trebalo raditi, to je bilo u fazi lokacijske dozvole. No, lokacijska dozvola je bila pravomoćna i temeljem nje je izdana potvrda izvedenog stanja i na taj način je čitava zgrada legalizirana i bez te legalizacije nitko uopće ne bi mogao niti jednu ciglu pomaknuti u toj zgradi, no nikakva rekonstrukcija ni dan danas po zakonu nije moguća ako se to ne radi na legalnoj zgradi. I to je obrazloženje za potvrdu izvedenog stanja. Lokacijska dozvola je predviđala 2 faze potvrđivanja, najprije potvrdu izvedenog, onda potvrdu glavnog projekta. I jedno i drugo su akti koji nisu upravni i ne podrazumijevaju stranke. Dakle, zašto se nije išlo na potvrdu glavnog projekta, tu drugu fazu, ja sam to već govorila, jer se nešto promijenilo u projektu i ne bi se moglo niti izdati tu potvrdu, pa je investitor imajući mogućnost ishođenja rješenja za građenje temeljem zakona o poticanju ulaganja pristupio tom rješenju za građenje. To je obrazloženje. Ja znam da je ovdje u pitanju i ljudi i radi sve, ali moj posao je da se brinem za zgradu i zgrada nije ništa oštećena time. Njoj je omogućeno da sa projektom, ne zanima me koga je financirao, ali nekoga je financirao, ne samo projekte nego i ispitivanja razna temelje kojeg smo izdali potvrdu izvedenog stanja, netko je ipak pripremio uvjete da se ta zgrada može rekonstruirati i dalje popravljati, na njoj činiti i usklađenja sa propisima, što je između ostalo jedna od stvari predmet sadašnjeg projekta. Dakle, ne vidim tu nikakav problem, nego mislim da je samo suvlasnicima, ako postoje legalni dokumenti, neka se zovu suvlasnici, ali u spisu kojim mi raspolažemo postoji dopis općinskog suda u Velikoj Gorici, zemljišno-knjižnog odjela o tome da je preoblikovanje zemljišne knjige nije na snazi. I svi vlasnički listovi koji su malim kupcima dani nisu na snazi. Oni će biti jednog dana, ali nisu sad. I da su ugovori, to piše, to možete pročitati u spisu i lijepo je sud odredio i rekao da je ugovor kupoprodajni je osnov za stjecanje vlasništva, ali nije dokaz vlasništva. I to je ono na čemu se temelji sve ovdje.